Zbunjen sam kako treba žena seždu da čini u namazu. Jedni pišu da treba spustiti laktove dole da se razlikuje od muškaraca, dok drugi pišu da je Muhammed rekao klanjajte kako ste menja vidjeli i tako dalje, da se žena treba da podigne laktove na seždi od zemlje i tako dalje. Žena će biti zbunjena sve dok ne odluči u svome životu da odluči da onog momenta kada čuje za vjerodostojan hadis Božijeg poslanika ali se ratu sam da ga privata bez obzira na posljedice. Allahu poslanik ali se ratu selam je kazao klanjajte kako ste mene vidjeli da klanjam. To se odnose na muškarci i na žene. U vjerodostojnim hadisima je Božji poslanik praktično pokazao da je podizao znači svoje podlaktice toliko da su kazali ashabi, znači ispod Božjih poslanika i njegovi ruku bi moglo proći janje i njegovi znači pazusi su se vidjeli, bjelina pazuha se vidjela koliko je podizao ruke od seđdi. Znači od zemlje na seđdi. To je jedna stvar. S druge strane, zabranio je Božji poslanik u vjerodostojnim hadisima da se spuštaju podlaktice na zemlju. Nije rekao može muškarcima, ovo je zabran za muškarce, a nije za žene. Već je hadis općenit. Bilježi ga i Buharija i Muslim tako da znači insan ne treba da bude zbunjen. Kada mu se donese vjerodostojan hadis od Božjih poslanika koji općeg karaktera odnosi se na muškarce i na žene. Da, bilo je učenjaka i to je njihov ičtihad. Ali ne mora znači da sve što su rekli učenjaci i sve što piše u mezhebu i sav njihov ičtihad da je ispravan. Mi prihvatamo ičtihad kada nema jasnog dokaza. Ali u ovim slučajima imamo jasan dokaz, imamo hadis Božijeg poslanika alejhi selatu vesselam i praktično pokazao i upozorio i zabranio da se ruke spuštaju na sežde tako da i žena i muškarac prilikom činjenja sežde će podići znači podlaktice od zemlji.